Pa naše očekivanja su vrlo jasna. Došli smo ovdje u Tel Avivu da postignemo dobar rezultat. To je takmičenje, to je Eurocup. Mi znamo skoro sve u protivniku, tako kako i oni u nama. Vrlo jak i dobar tim. A mi bismo htjeli postići sutra zgoditak u toj utakmici i ostvariti dobar rezultat za povratni susret u Splitu. Pa mislim, trener je već rekao, Maccabi je jedna stvarno dobra ekipa. Radi se o igračima koji su internacionalci, koji su igrali u velikim klubovima. Jedna prava, kompaktna, čvrsta momčad koja igra stvarno dobar nogomet. Imamo dvije utakmice, imamo stvarno veliku želju da uđemo u Europsku ligu, tako da ćemo dati svoj maksimum da sutra ostvarimo dobar rezultat. Pa najprije ćemo vidjeti kako će se utakmica odvijati. Mi znamo kvalitet suparnika, ali novac i kvalitet uvijek ne određuje sve. Ja vjerujem da moji momci imaju veliko srce, veliku želju i uz pravilnu disciplinu na igralištu, uz pravilnu koncentraciju i uz neko nadahnuće nekog pojedinca možemo i mi napraviti iznenađenje. Pa ništa, gledajte, tu nema puno filozofije. Tim protiv kojeg igramo je dosad najjači tim kojeg smo igrali u ovoj sezoni u posljednjim godinama. Maccabi Tel Aviv je velika momčad, momčad koji igra puno vremena u Champions League ili koji osvaja izraelska prvenstva i kupove, koji ima, kako je Niža kazao, vrlo, vrlo dobre igrače koje mi ne možemo ni sanjati, ali gledajte, to je, još opet kažem, ja sam vrlo pozitivan, vjerujem da možemo uz pravi pristup i uz istoj kanak sreće da napravimo iznenađenje. Sve rekao, mislim, evo, treća godina, dvije godine smo ispali u toj zadnjoj fazi u play-offa, tako da stvarno imamo jednu ogromnu želju da u ove dvije utakmice, mada se radi, mada imamo izuzetno teškog protivnika, trener je rekao najjačeg do sada u ovoj sezoni, ali mi ćemo dati naš maksimum i ne znam, treba nam baš jedna kompaktna obrana da budemo koncentrirani cijelu utakmicu i sutra pokušati postići zgoditak i pa ćemo vidjeti šta će biti. Mislim da stvarno imaju opasne, jako opasne igrače, mislim da ćemo morati obratiti posebno pažnju na par igrača, mislim da je to ovaj Haris Medunjan, reprezentativac Bosne i Hercegovine, Benajun, o kojem ne trebam baš previše riječi trošiti, radi se jednom vrhunskom igraču koji igra u vrhunskim klubovima, i Ben Haim, koji je jako dobar napadač, brz uglavnom. Njih trojicu bi izdvojio, ali mislim da su, kao i cijela momčad, da su jako opasni.